Koji su učinci metadona na bebe? Tipično, učinci metadona na bebe su klasificirani prema tome jesu li lijekovi korišteni kratko vrijeme ili su bili kronično zlostavljani. Kratkoročno, metadona bebama može uzrokovati niz ozbiljnih zdravstvenih problema, kao što su sniženi krvni tlak i broj otkucaja srca nasuprot tome dugotrajna zlouporaba metadona češće utječe na težinu i veličinu dojenčadi u mnogim slučajevima bebe rođene od majke koja je zloupotrijebila metadon će često patiti od povlačenja metadona nakon rođenja studije međutim pokazuju da se ovi simptomi mogu preokrenuti dojenjem u mnogim slučajevima Korištenje metadona čak i jedno može dovesti do vrlo ozbiljnih učinaka na nerođeno dijete. Neposredni učinci metadona na bebe mogu uključivati vrlo niza krvni tlak, značajno smanjen broj otkucaja srca, suhoću u očima, ustima i nosu, povišeni intrakranijalni tlak i druge slične simptome. U većini slučajeva, Ove nuspojave uporabe metadona na bebama mogu biti opasne po život i zahtijevaju hitnu medicinsku pomoć. Osim toga, žene koje koriste metadon čak i za kratko vrijeme mogu iskusiti pobačaj zbog upotrebe droga. Dugoročno uporaba metadona na bebama može dovesti do stanja koja su jednako ozbiljna Dugotrajna primjena metadona može dovesti do smanjanja stope rasta za novorođenče, kako u visini tako i u težini. Osim toga, bebe koje su rođene kama s dugom poviješću metadona često imaju obujam glave koji je manji od normalnog. Na sreću, ovi učinci nestaju kako dijete starije i sazrijeva u djetinstvo. Bebe rođene od žena koje zloupotrebljavaju metadon, međutim, uglavnom imaju znatno manju mentalnu sposobnost od onih rođenih majkama koje ne koriste droge, a mogu imati niži rezultat u oba ponašanja i psihološkim testovima. Bebe koje su bile izložene visokim količinama metadona također često razvijaju povlačenje metadona, inače poznato kao neonatalni sindrom abstinencije opjeta. To je stanje koje utječe na brojne sustave u tijelu, uključujući respiratorni sustav i središnji i autonomni živčani sustav, među ostalima. Bebe koje su rođene s ovim stanjem imaju povećani rizik za razvoj sindroma iznenadne smrti dojenčadi ili SIDS-a, u usporedbi s drugim, zdravijim bebama. Studije su otkrile, međutim, da se simptomi ovog stanja mogu ublažiti dojenje majke ili drugog surogata. Međutim, u mnogim slučajevima dojenje može biti teško ili čak nemoguće.